glavni zapovjednici vatrogasnih postrojbi, poštovani dužnosnici Crvenog križa, Hrvatske gorske službe spašavanja, poštovani prijatelju dragu, ravnatelju, ja bih rekao oči moje u Hercegovini, ja bih ga tako nazvao. Zaista, prije svega, želim čestitati Međunarodni dan civilne zaštite, želim čestitati dan Županije Zapadno-Hercegovačke, dan civilne zaštite. Želim vam čestitati na svim aktivnostima koje provodite i koje ćete provoditi, jer tome nikada kraja. Ali želim i zahvaliti svima vama na jednoj suradnji koju imamo, ja bih rekao, na vrlo visokoj razini, ali ona može biti još veća, još bolja. I zapravo vidjeli smo svi da pandemija, katastrofalni potres, migrantske krize, požar, poplave, da to nema, te katastrofe ne poznaju granice. I upravo zato svi skupa kad zajedno radimo, dajemo sve od sebe da pomognemo našim sugrađanima, ne pitajući tko je tko. Jedna velika zahvala svima vama koji ste posebno pomogli na potresu ugroženom području i na području i Petrinje i grada Zagreba, svi koji su dolazili, koji su pomagali, pa barem nazvali svako što treba. A bio sam tamo mjesec dana, bio sam na poplavnom župan i zaista sam prošao svu, ja bih rekao, onu kalvariju koju čovjek može proći što je najteže u životu i vidio sam mnogim ljudima koji rade, koji pomažu, koji daju sve od sebe, da to zaista rade onako od srca i to je ono bitno. Zahvaljujem na ovom visokom priznanju, ali to priznanje bi ja ipak rekao, to je priznanje i svim vatrogascima, svim pilotima helikoptera, kanadera, njihovim posadama. Priznanje koje zaslužujemo svi zajedno. Možda jednu anegdotu, kad kažem, drago oči moje, zašto to govorim? Pa, jedan je požar, mislim, malo ispravka, nisam od 2019. Ja sam radi za pojedinak od 2012. godine, dakle, meni je već sad 11 punih godina. Piše, to je u ovom mandatu vlade. Dakle, jedan veliko hvala u ime svih onih koji su pomogli, dakle, interventnih vatrogasaca koji su rekli, šefe, šalji nas opet tamo da im pomognemo. I tako će to biti. Zašto jednu anegdotu? Jer gasili smo jedan požar, više ne znam gdje bilo njih dosta, a drago mene zove, čuješ, daj možeš li reći onome kanaderu, malo, jedno 200 metara, gdje smo vas i vodu. Ha, mogu, drago sam, prvo mi ti reci, u ti gledaš. Pa ja gledam znaš prema tamo, a dobro, sad ću ja se ukrenuti na karti, pa ću ja gledat tamo. I hoću vam reći da kako smo navodili kanadere, jer nemate vezu, znate, to je jedan od problema koji nam se dokada svima, dakle, komunikacija sa zračnim snagom, mi ih imamo na, ne znam, analogiji, a sasvim su druge frekvencije. Naravno, onda moj drago, hoću se ja, pa nemoj se ti okrenuti, ja ću se okrenuti, ali pazite, ja sjedim u Divuljama, on je negdje u Tomislavgradu, mislim da je bio. I tako hoću vam reći, drago oči moje, i mi smo tu priču nekako ispričali, zaustavili taj požar i dakle dali jedan zaista veliki doprinos. Naravno da će Republika Hrvatska, kao što je to pomagala, prošle godine i u Sloveniji, pretprošli u Turskoj i u Grčkoj, dakle kad je gotovo moguće, ne ugrožavajući, dakle da imamo svi skupa jedno na raspolaganju zračne snage, zemaljske snage, dati uvijek sve od sebe. Ja se ovdje moram zahvaliti vladi Republike Hrvatske koja je zaista vatrogastvu u Republici Hrvatskoj dala jedan veliki značaj. Mi smo prije dvije godine postali Središnji državni ured za vatrogastvo, dakle Hrvatska vatrogasna zajednica je Središnji državni ured, tijelo državne uprave nadležno za vatrogastvo u Republici Hrvatskoj. Danas Republika Hrvatska raspolaže sa oko 150.000 vatrogasaca, od toga je 22.000 žena, i neki nas smo imali izložbe žene u vatrogastvu, dakle, i to me date jedan vrlo veliki značaj. Preko 3000 profesionalnih vatrogastaca u 75 javnih vatrogasnih postrojbi. Danas Hrvatska vatrogasna zajednica kao središnji državni ured raspolaže sa 61 milijunom eura, dakle jedna značajna cifra za plaće vatrogastaca, za rashode.
I ono što sam i naglasio, zahvala Vladi Republike Hrvatske koja je i uložila puno prava i preko opće korisnih funkcija šuma, ministru Božinoviću preko europskih fondova, naravno ministru obrane, svim onima koji su dali se na raspolaganje, zapravo svi zajedno radimo na dobrobit svih građana i sigurnosti građana, kako i turista koji dolaze u Republiku Hrvatsku. Dakle, sigurnost na prvom mjestu, a onda možemo razvojati. Dakle, to je jedan miks o kojem možemo svi razmišljati. Naravno, suradnja Zapadno-Hercegovačke županije i Republike Bosne i Hercegovine se provodi kroz niz projekata. Mislim da su sad u pitanju projekta Interrega ponovo će biti ili su otvoreni, da se tu može dosta zajedničkim snagama napraviti, a ono što mi sada radimo jeste trenutačno raspisanje natječaja za jedno 50 šumskih vozila, opće korisnih funkcija šuma, dakle s ministarstvom poljoprivrede ima velika podrška. S druge strane, niz aktivnosti na izgradnji vatrogasnih domova, također preko 50 domova je napravljeno u zadnje vrijeme, otvaraju se sada, evo čisto da znate gdje smo, što smo, da se puno radi za otoke, 20 milijuna eura je odobreno, 62 milijuna eura za brdsko-planinski potpomognuta područja, dakle široki je spektar svega toga što se radi i što se može napraviti, međutim bez podrške Vlade sigurno u to bi bilo puno, puno skromno. Dakle, ono što još želim vam reći, pozvati vas na još veću suradnju sve skupa u Divulje, u Šapljane, znači mi ćemo raditi neki referentni centar i ovaj posebno, ovaj Vučevici koji nam je vrlo blizu, koji će biti zaista od, ja bih rekao, centara izvrsnosti vatrogastva i drugih žurnih službi, referentni centar gdje ćemo to zaista moći. Ja sam nedugo bio u Prištini pa sam pozvao kolege iz Kosova da se priključe, da imamo znanje, možemo. Jurek, kažem, dvije glave su pametnije kod jedne i dakle, svi skupa moramo biti na službi i u službi svih naših građana. I zato jedno veliko i srca hvala svim žurnim službama, poseban pozdrav vatrogascima, zapovjednicima s kojima se često čujem. Nadam se da se ne vidimo požarima, međutim to je neizbježno. Evo prošle godine u Republici Hrvatskoj preko 12.000 šumskih požara, 36.000 hektara izgorile površine, dakle sve više i više toga, međutim evo, a sve manje nekako vatrogasaca. Neka smo imali 1.100-1.200 dodatno sve zaposlili, prošle godine smo oko 950 zaposlili. Dakle, vidimo da i druge grane napreduju i ljudi odlaze tamo gdje malo više plaće. Evo, još jedanput od srca čestitke, drago tebi i svima ovdje u sustavu civilne zaštite. Nadam se da se ne vidimo na katastrofama i to vam želim od srca, da ništa ne radite, da sjedite i da, kako bi rekli, pojedimo i popijemo za zdravlje svih nas. I neka nam žive sve ove naše službe i nek ništa ne radite. Evo, hvala vam.